Evo Milita, pred nama je još jedno jubilarno izdanje Zlatne piruete. Što nas to očekuje ove godine? Ove godine dolazi nam olimpijska i svjetska pobjednica Yuna Kim. Dolazi nam također i bivša svjetska pobjednica Japanka Miki Ando. Uglavnom, Zlatna pirueta Zagreba svake godine dovodi nam se bolje i bolje klizače i veselimo se ovom prekrasnom izdanju Zlatne piruete. Kako teku pripreme organizacijski, je li sve spremno? Sve je spremno, napravljen je raspored natjecanja, raspored treninga. Što se tiče samog natjecanja, sve je već pripremljeno. U ponedjeljak krećemo sa uređenjem doma sportova i do srijede ujutro mora biti sve pripremljeno za prvi službeni trening. A sa domaće scene tko će nam klizati? Sa domaće scene klizat će seniorski prvak Hrvatske Josip Gluhak, te će klizati četiri klizačice: Ema Lipovčak, Petra Jurić, Mateja Bursić i Valentina Mikac. One su većinom još uvijek natječu i u juniorskoj kategoriji, tako da se nadamo da ih pred ovako velikom konkurencijom neće uhvatiti velika trema i nadamo se njihovom što boljem nastupu. Cijene ulaznica, kako će to biti? Ulaznice se prodaju po popularnim cijenama u srijedu na blagajni doma sportova po 30 kuna. Ta je cijena za sve dane natjecanja. Te također se prodaje zasebno i ulaznica za galu, za reviju pobjednika također po cijeni od 30 kuna.